Ok, danas je doista naš praznik, slavimo našeg sveca zaštitnika. Privilegirani smo da je zapravo, možda smo jedna rijetka služba čije sveta zapravo i djelatno bio gorski spašavatelj, i djelatno i sam pomagao ljudima u planini. Na današnjem okupljenju okupit će se preko 100 gorskih spašavatelja iz cijele Hrvatske i svih stanica. Naravno, tu će biti i neki planinari i skijaši. Naši gosti u zvanici, izaslanik predsjednika vlade i drugi visoki gosti. To je prilika i da se zahvalimo onima koji su nam do sada pomagali u našem radu. Tako da na toj svečanoj sjednici bit ćemo i slavit ćemo, ali ćemo na neki način se i zahvaliti i nakon toga nastaviti druženje u kasnom noću.